Iako je bila najavljena za nedjelju 1. juna, prozivka i prvo okupljanje nogometaša Visočke Bosne za novu takmičarsku sezonu Prve lige federacije pomjerena je za ponedjeljak 2. juna u 10 sati. Razlog pomjeranja je zauzetost terena gradskog stadiona Luke odigravanjem omladinskog prvenstva Općinskog nogometnog saveza Visoko. Nema sumnje da će u ponedjeljak biti zanimljivo vidjeti ko će se sve pojaviti na prozivci žuto-ljubčasti s obzirom da je većina prvotimaca iz prošle sezone napustila klub i prešla u druge prvoligaške klubove. Uzimajući u obzir ove brojne odlaske, nogometaši Bosne će se tako predstojeće sezone po svemu sudeći boriti za opstanak u prvoligaškom društvu, dok su se kao favoriti za ulazak u BH Telekom Premier ligu svojim dosadašnjim pojačanjima istakli Mostarski Velež i Sarajevski Olimpik.